Sad smo u studiju sa našim drugim gostom. Krećemo još jedan put vezano nakon Zadarskog mira. Sad krećemo na zadarski katolički nogomet. Sa nama u studiju Marinko Jeličić, trener golmana Hrvatske katoličke reprezentacije. Dobro jutro. Dobro, i dobrodošli. Dobro, Marija. Hvala. Dobar dan. Bravo, eto. Lijep pozdrav. Uvijek je odgovor, dakle, ako se ne varam. Jel? Točno. Recimo prvo nekoliko riječi o ovom nogometu. To je mali nogomet koji se naziva futsal zapravo. Pojasnimo možda onim našim gledateljima koji ga ne razlikuju od ovih, od velikog nogometa. Pa futsal je, to je u novije vrijeme gdje se igra mali balun, 4+1, ima akumuliranih prekršaja, nakon 6. prekršaja se, evo, tuče sa 9 metara, ne da, sa 7 ili 6 metara, nego s 9 metara. Tako da se ubrzava igra, gleda se i snaga čovjeka koliko je sposoban. Tu se vidi izdržljivost, tu se vidi njegovo znanje, njegova tehnika, koliko on može. Tako, eto, lijepo. Znači, da se malo našalimo, je li lakši od velikog nogometa ili nije? Znači, nije. Malo je gol, je ipak malo manji. Gol je manji, a malo se širi, s godinama pogodi lopta. Da, ipak prođe. Dogodi se sve. Da, točno. Velik uspjeh je nedavno postignut u Albaniji, ako se ne varam. Zapravo, nakon 22 godine, ako se ne varam, ili više čak, ponovo je osvojeno zlato. Ne, nakon 18 godina. Prvo je zlato bilo 2005. u Eisenstadtu, u Austriji, drugo je bilo u Zagrebu 2006. I sve od ove godine do 2024. godine nismo osvojili zlato, a hvala Bogu, danas smo osvojili smo ga ovih dana u Albaniji u Skradu između 17 država. Mi smo bili, evo, prvaci. S time da imamo mi u međuvremenu i par srebrnih medalja. Jasno. I par brončanih medalja, tako da možemo reći da imamo jedan veliki uspjeh. Ali uspjeh nisu samo te medalje. Uspjeh nije ja imam zlatnu medalju, nego uspjeh da se svećenici iz 17 država druže, mijenjamo mišljenja, zajednički molimo, zajednički igramo, zajednički doručkujemo, zajednički ručamo večerom. Evo, to je smisao svega toga, da se okupljamo, da budemo zajedno i da pokažemo svijetu da samo zajedništvom možemo pobijediti ovaj svijet. Bravo, lijepe riječi. Znači, 17 zemalja ste 17. Spomenuli. S kime ste igrali u polufinalu, s kime ste igrali u finalu? U polufinalu smo igrali protiv Rumunjske. Njih smo dobili 2-0, a u finalu smo igrali protiv naših starih poznanika i mi su uvijek tu malo, rekli bismo, ima više ono malo naboja, takmičenja. Kad su u finalu, želiš pobijediti i tako dalje, njih smo dobili 3-2. A koga? Poljake. Poljake, to je lijepo. Još jedna, mogu reći, jaka katolička zemlja kroz cijelu povijest, da, sigurno. Znači, vi ste već 22 godine u ovoj reprezentaciji. Brojni uspjesi, brojni sad danas, jel, i trenirate, znači i golmane reprezentacije. Da, točno. Jer bez treninga ne može čovjek. Da. Bez hoda, ako ne hodaš, udebljaćeš se. Točno. Stavit ćeš puno sala ili kila na sebe i onda ti odoše koljena, odoše zglobovi, ode kralježnica. Zato evo preporučam svim mladima da što više trče, da što više treniraju, da što više hodaju, jer jedino tako, kaže ono, u zdravom tijelu zdrav duh. Točno, točno tako. Znači i tijelo se brani samim time, jača se imunitet i brani se od brojnih bolesti. Jel, kroz sam sport i kroz barem malo tjelesne aktivnosti. Znači, evo, posebice ja koji imam sjedilački način života, rad mi je sjedanje, dogovori, pregovori za emisiju mi je sjedanje, uglavnom sjedim i onda moram hodati. Ali ja ne igram nogomet, ali brzim hodom se, recimo. To je dobro. Eto, zadovoljan sam, moram priznati. Što se tiče ovih osvajanja medalja, malo vas upitam, evo, spomenuli ste te deveterce s 9 metara, jer se prekrižite prije nego što pucate? Hvala Bogu. Bravo. A recite mi, evo, znamo da su nogometu rivalitete veliki, jel? Najvažnija sporedna stvar na svijetu, nogomet. Jel? Kako svećenici na terenu, jel se posvađaju, jel se malo, kako bi u narodu rekli, laktaju, jel, znači, vodi se borba, ipak jedna na terenu, a kako to svećenici doživljavaju? Pa gledajte, to je isto kao i svi drugi, mi smo samo ljudi. Da. I nekad te neko malo žešće
udari, neka te neko malo žešće gurne, pa se ti naljutiš, pa mu prigovoriš, ali nakon dobro, dok je utakmica, to je tako. Svako od nas želi pobijediti, svako od nas želi biti prvi, svako želi od nas ostaviti srce na terenu, ali nakon utakmice se zajednički družimo, zajednički pjevamo, zajednički se šalimo. Evo, to je ono najvažnije, da ono što je bilo na terenu, to ostaje na terenu. Nemojmo prenositi to ako sam ja prigovorio tebi ili ti meni, sada da ti i ja ne pričamo. Da. Nema da. To smisla. Onda nema smisla taj sport. Da, točno. Znači, ovaj sport je i druženje, i stječu se brojni prijatelji, brojni kontakti, znači, razmjenjuju se telefoni, kontaktira se kasnije u životu, znači, sa svećenicima iz drugih zemalja. Točno. Mi mijenjamo mišljenja, razgovaramo, jer svaka biskupija ili svaka država ima svoje probleme. I onda tako na jedan način preko sporta mi upoznajemo i jednu državu, drugu državu, treću, četvrtu, da, petu, s kojim se oni problemima i u crkvi, i u crkvi i u državi s kojim se problemima evo susreću. I društvo uopće zapravo. Jel, to je jedna zanimljiva razmjena razmišljanja, znači ideja, također na koji način spriječavaju neke stvari ili se pokušavaju boriti preko njih, jel, protiv nekih negativnih utjecaja, jel, na crkvu i na društvo. Jel. Tako da vjerujem da to je zanimljiva razmjena mišljenja. Da, baš na evropskom, da tako kažem. Točno, to je vrlo važno. Važna je komunikacija. Važno je da kada Poljak, ako dođe u Zadar, ili Portugalac, ako dođe u Zadar, i sve mi imamo razmijenjene brojeve i mailove, da se možemo naći da popijemo piće, da zna da je tu netko s kojim on igra tolike godine, s kim se druži, i to je ono, da znamo jedni druge kad se susretnemo, ne okretati glavu jedni od drugih, bravo, nego se nasmijati, pozdraviti se i popiti piće. Bravo, odlično. Znači i prijatelji i u vjeri i u sportu, točno, da tako kažem. Jedna dobra kombinacija. Kako ste se vi počeli baviti nogometom? Pa ja sam od malena, već u svome rodnome mjestu, u Hrvatskoj tišini, igrao kao dijete nogomet, a meni u obitelji su igrali nogomet, najpoznatiji je Ivica Tunjić koji je igrao za Dinamo Vinkovački i za Zadar jedno vrijeme. Tako da, rekao bih, sport u krvi, ne. I pokazalo se da sport, da možeš biti i svećenik, a možeš biti sportaš. Nekad sam sanjao, kad sam gledao utakmice, hoću li ja ikada igrati za reprezentaciju, hoću li ja ikada osvojiti medalje i sve, pa idem u svećeništvo, svećenik sam i sve, a na kraju mi je, dragi Bog, sve dao da mi se sve ostvarilo. Bro. I svećenik, i nogometaš. I nogometaš. Lijepo. Vi ste izabrali i golmana posebice, jel? Recimo. A hoćemo da se malo našalim. Da. Kaže, imala majka dva sina, jednog golmana, drugog munjenog. To je lijepa šala u svakom slučaju. Igrate naravno i humanitarne akcije, znači svoje srce pružate i u takve stvari. Da, igramo jako puno smo igrali humanitarnih utakmica. Na sve jednu se odazivamo. Ako mi ne možemo doći iz Zadra, imamo tam iz Bjelovara, iz Zagreba, iz Varaždina. Oni se skupe, onda oni odigraju, ali nastojimo da svi budemo zajedno. Bravo. Jer to nam je jedino i okupljanje, da se susretnemo, da se vidimo. Da, što kaže čovjek, pa da popijemo jednu pivicu, jednu. Bravo. Da ono uistinu ostanemo povezani međusobno, da ostanemo prijatelji. Da. Za kakve humanitarne akcije se obično igraju utakmice? Igrali smo u Ogulinu za dijete, za bubreg, pa za u bolnice, pa za igrali smo protiv vatrenih 98. godine. Bravo. U Gospiću za Udbinu. Tada su tamo igrali i Larić, i Štimac, i Asanović, Jarni, Boban, Šuker. Protiv njih smo igrali. Znači, protiv takvih velikana ste čak igrali. Ali to je sve u humanitarne crke. To je vrlo važno, to je vrlo bitno. Da ne kažemo samo mi smo nogometaši, nego želimo pokazivati drugim ljudima da nije važan novac, da nije važno bogatstvo, nego je važno srce i ljubav prema čovjeku, onome koji je potreban. I evo, sad smo u vremenu korizme. Ja ne volim kad ljudi kažu ja sam se odrekao ovoga, ja sam se odrekao onoga, ja sam se odrekao čokolada, zato što ste čokolade deblje, slatki ili tako dalje. Nego, ja želim biti bolji čovjek. Kad to čovjek se postavi, da u ovih 40 dana kroz vreme korizme duhovno još više raste i da imam više osjećaja
za brata čovjeka koji u potrebi. To je smisao korizme, to je smisao i našeg svećeničkog života i smisao naše reprezentacije. Ne samo takmičenja zlata i sve, nego da uistinu dadnemo i mi jedan obol, da vide ljudi da nisu svećenici onako kako se govori, da samo grabe, da imaju grablje, ja bih rekao tako, a ne vile, nego da imamo i grablje, ali imamo i vile. Imamo dušu, imamo srce. Da, točno, znači prvenstveno pomoć drugim ljudima, točno, potrebitima, jer to u svakom slučaju. Kakva je situacija u Zadru što se tiče tog pucala? Pa u Zadru ima prva, druga, treća liga, oni igraju redovno, to imam sreću što sam na župi stanovi, pa moji su u prvoj ligi, igra isto nogom i tako dalje. Nekad i pogledam, nekad ne pogledam, jer teško je gledati kad više ne igrate, kad vas koljena bole, da, kažeš ne, da. Teško je gledati, dođeti da udariš loptu, ali ako udariš, tjedan dana nećeš moći stati na nogu. Nažalost, evo, imao sam i ja nedavno problema s koljenom, pa sam morao prestati sa hodanjem, bio automatski kilaža raste i drugi problemi dolaze. Jel? Tako da, to nije ugodno, to u svakom slučaju. Jel? A s godinama dođu ti problemi sa globovima, sa ovim, sa onim, tako da mislim... I gotovo. To je, da, onda čovjek mora prebaciti se iz nogometa možda na nešto lakše. Ali dolazi zub vremena. Godina proizvodnje, kako kažu. To je normalna stvar. Znači, prijateljstva, druženje, jačanje ljudi, jačanje čovjeka kroz sport. Pa ja bih ovako objasnio sport i vjeru. Da. Svi smo mi igrači. Svijet, zemlja je teren. Svi smo mi igrači. Svi mi igramo. Život je igra. Svatko od nas ima svoju poziciju. Jer uistinu, ako čovjek želi uspjesti, onda mora imati povjerenje u svoga trenera. A jedan jedini, najbolji trener jest svih vremena Isus Krist. Jer ako imam u njega povjerenje, ako u njega vjerujem, onda ću i ja uspjesti na terenu, u životu, ostvariti ono što je on meni zadao. Što mi je on dao da uistinu onaj talenat, onaj život koji mi je dao, da ga iskoristim za druge ljude. Ali da bi se u tome uspjelo, potreban je trening. Kada roditelji dovodu djecu u školu za nogomet, posebno ne male tiče, onda oni njih vode 3-4 puta tjedno na trening. Pa onda, ako trenira, onda polako on raste. Ja bih tako rekao da i mi koji igramo nogomet, a život je igra, evo, to je molitva. Trebamo rasti i u molitvi. Jer kad rastemo u molitvi, tada imamo drukčiji osjećaj u sebi, tada je naše srce slobodnije, tada je naša duša čistija i tada se rađa ta ljubav i prema Bogu i prema čovjeku. Ljubav prema treneru. Čovjek može, igrač može i pogriješiti, ali ga trener neće uništiti. Odbaciti. Isus Krist podiže čovjeka, hrabri čovjeka, daje mu snagu. Prijatelju, kreni dalje. Uspješćeš. Jer je zajedno, samo slušajući trenera Isusa Krista, čovjek će uspjeti u životu. Ipak, nažalost, dosta ljudi se, alegorijski rečeno, izgubi na terenu. Izgube se zato što nemaju povjerenje u trenera. On traži negdje drugdje trenera, nekoga drugoga. Ali ne može ti nitko dati da uspješ, nego Isus Krist dao ti je talente, dao ti je život, dao ti je sve. Dao ti je pravila života. Izvoli, ako budeš poštivao svoga trenera, uspješćeš i kao igrač, i kao vjernik, i kao katolik, kršćanin. Ovo je to jedna lijepa usporedba, znači utakmica života, ja bih rekao. Tako je. I samo da se vratim, kad sam govorio o treningu djece, postavljam si pitanje kako to roditelji imaju toliko vremena da 4 puta tjedno im voze djecu na trening, a nemaju 45 minuta dovesti svoju djecu i zajedno doći na dedinju Svetu misu. Dobro pitanje. Evo, postavljam to pitanje, kako? Zašto? Jer misle u nogometu, mi ćemo zaraditi novce, moje će dijete biti novi Luka Modrić, bit će Messi, bit će Ronaldo. Alo, a što će ti sve da bude to ako izgubi sebe, ako izgubi život, ako odluta? Što će ti sve bogatstvo ovoga svijeta ako ti nisi sretan u sebi, ako ne daješ drugog, ako nemaš osjećaja za drugoga?
najveće bogatstvo kada u istinu čovjeku pružiš ljubav. Kaže Halil Džubran u jednoj, ako nešto ne radiš s ljubavlju, nemoj raditi. Idi sjedi pred hramska vrata i prosi ljubav od onih koji je imaju. Eto, lijepa, lijepa rečenica. Znači, evo, spomenuli ste roditelje, djecu, dolaske na trening. Danas, nažalost, jako puno roditelja kad dovodi svoje dijete na trening, upisuje ga na nogomet, već počinje brojati novac, da tako kažem. Točno. Svi očekuju, kao što ste rekli, da im dijete bude Messi, da im dijete bude Modrić. Izuzetne pritiske rade na dijete, neki roditelji, znači, što po meni nije dobro. Nažalost, Modrić je jedan od milijuna i više zapravo, jel? Tako da, tako da kažem, ta velika očekivanja roditelja mogu naškoditi djetetu, ja bih rekao. Točno, i da je roditelj krivo ne shvati jednu stvar. Ja nikada nisam protiv nogometa, nikada nisam protiv treninga. Pa ja više volim da je dijete na terenu tu na Višnjiku, nek da sjedi pred laptopom, na kompjuteru, na mobitelu, na igricama, PlayStationu i tako dalje. Nego ga treba tjerati, idi, trči, igraj, druži se, upoznaćeš nekoga. Ostaćete prijatelj. Da. I to je ono što je važno, što je bitno. Nogomet je lijep. Nogomet je odličan. Ali pogledajmo sada, u ovome vremenu u kojem živimo, što je nogomet? Sve jedan igrač je rob. Kažemo da smo izašli iz robovlasničkog društva. Nismo. Mene menadžer šalje vam gdje hoće, trener me hoće staviti. A vidite, a Isus Krist skroz ide. Skroz drugim putem ide. I to je ono što je važno, što je bitno. Što ti Isus Hrist daje slobodu. Ti nisi njegov rob. Ti si njegova ljubav jer te je on stvorio. On ti je darovao život. I on se brine o tebi. On tebe ne prisiljava, nego to on čeka. Čeka te kad ćeš mu se vratiti. Kad ćeš u istinu u svome srcu osjetiti da te on ljubi, da te on voli i da je on jedini oslonac u tvome životu. Možda kad već govorimo o velikim imenima nogometašima, vratit ću se, ne znam, malo i na košarku, ne samo na nogomet. Zadar je bio najbolji sa amaterima zapravo, jel, u košarci. Jel? Tako da te stare generacije ljudi, koji niko od njih nije bogataš postao, jel, koji su igrali sa srcem za Zadar, jel, od Ćosića, Krešimira, do naravno Pina Đerđe, sad ne skroče, da ne nabrajam sve, Jeraka, Zdravka, velika imena ljudi koji su rasturali, bi rekli, u riječniku mladih ljudi, jel, u svoja vremena, košarku. Danas je sport postao biznis, ja bih rekao. Od nogometa kao najvažnije sporedne stvari na svijetu do gotovo svih drugih sportova, tenisa i golfa. Sve je postala lova, da tako kažu. Postala je lova. Ja ću se samo vratiti malo unatrag kad govorimo o humanitarnim utakmicama. Gledajmo sad s ove strane. Na primjer, mi svećenici. Da. Nama nitko ne daje novce. Mi znamo otići do Slavonskog Broda, ja sam znao iz Polača otići u Slavonski Brod, odigrati utakmicu, vrati se. Znači, trošiš svoje gorivo, svoje auto, tako. Sve. Ali ako imaš ljubav, ako imaš svoje prijatelje, ako želiš nekome pomoći, onda ti ništa nije teško. Nisu važni novci. Novci nisu važni. Novaca treba da se, razumijemo. Ali novci nisu toliko važni, jer ako čovjek dopusti da ga ovo materijalno zarobi, izgubit će smisao za čovjeka. A kažem, čini mi se nekako, jel, da se to sve više i više događa, baš u posebice u sportu. Znači, svi gledaju kakav će ugovor potpisati, s kim će potpisati ugovor. Evo sad sve više velikih imena odlazi u Saudijsku Arabiju, primjerice, igrati nogomet, gdje zarađuje enormne iznose. Jel? Ja bih rekao, dobivaju se, potkupljuju se čak funkcionari, znači i nogometa i sve, da bi se u nekoj zemlji odigrala, jel, da bi se održao, jel, svjetsko prvenstvo, ne znam što, to su ogromne zarade, prestiž, jel? Tako da kažem, novac se po meni, jel, previše uvukao u vrhunski sport i postao, naravno ne vrijeđajući sad gospodina, postao Bog na neki način. Jer novac je Bog. Da. Danas je to to. Da, da. I mi moramo gledati, zašto, evo, sad ajmo kazati ovu situaciju. Zašto svi roditelji misle da njihove djece moraju biti inženjeri, agronomi, pravnici i sve? Pa nama treba i čistača ulica, nama treba i automehaničara, nama treba i stolara, nama treba i pitura, molera. Ili neće, nama treba i kuhara, nama treba i pekara. Tako je.
A i tu su, ako ćemo govoriti, tu su novci. A što će on završiti fakultet gdje ode van, trla baba lan, da je prođe dan. Tako i to. Izgubi se u svijetu, iš gdje si bio, nigdje, što si radio, ništa. Završi fakultet, otiđe primjerice, ne znam, u Irsku, koja je bez daljnjeg prekrasna zemlja, jel? I onda radi kao konobar ili pomoćni kuhar, a ima fakultet i sve, jel? I može u svoj kući. Tako je, točno. Jel? Tamo plaća stan, tamo da. Plaća struju, da. Tamo plaća hranu, a ovdje da ostane, ima stan, ne plaća struju, ne plaća hranu, da. Ne pere sam. Da, da, da. Jel to isto uštede? Da, bez daljnjeg. Svaka, kako kažu stari ljudi, svaka mala, jel? Ajde, svaka mala dobro, dobro dođe. Tako da, evo, spomenuli ste tu elektronsku zagađenost. Danas djeca provode sve više vremena na mobitelu, na tabletu, na PlayStationu, na kompjuteru. Mislim, ja također jako puno vremena provode na kompjuteru, čitajući jel, od novina, pripremajući se i za emisije, za razgovore, za sve ostalo. Kako tu djecu malo potjerati, jel, da se bave sportom, da se bave onim što im zapravo treba za razvoj? Jel, sad gledajmo i animalni svijet. Mali, ne znam, vučići, lavići, igraju se, skaču i osposobljavaju se za budućnost, jel, u toj igri love jedan drugoga, ono što će raditi, znači, u životu. Što je problem? Problem to je jedna stvari što stvarno danas kada vidimo i situacije skroz drugačije nego u moje vrijeme ili u vaše vrijeme i tako dalje, tada mi nisu imali ni mobitela, ni kompjutera, neki možda nisu imali ni struje, nego su pod svijećom učili, pisali i tako dalje. Imali smo više vremena i za igru, ali se je i radilo. Danas su svi pobjegli u grad. Polja su naša zapuštena, niko ne želi raditi. Ja ne mogu sada čovjeku tu u susjedstvu, ajmo reći u Škabrini ili da ne redam nikoga ili u Pridragi ili Zemuniku, ima komad zemlje i ti ideš na tržnicu kupovat pomidor. Meni se kaže, i to ko zna od koga je, kako je, a tamo nećeš sve vrtiće nekoga da posadiš, da urediš, da posiješ i imaš svoje evo domaće. Evo primjerice, svi ljudi koji imaju, da imaju tri struka rajčice našeg pomidora, kako mi zovemo ga ovdje u Dalmaciji, kad ga sam ubereš, kad je, ajmo reći, tvojih ruku djela, svi kažu da je drugačiji osjećaj nego li ovaj kupovnik koji držimo, ne znam, u hladnjaku ili već, jel, ili već ne. Da. Tako da kažem, posebno zadovoljstvo, jedna možda i genetski, jel, koje u svima nama znači ta, jel, bili smo lovci, bili smo poljoprivrednici. Što rađa u čovjeku ta proizvodnja hrane, da tako kažem, jel, od obične rajčice, salate, blitve, radi zadovoljstvo čovjeku, a i zna što jede. Zna što jede i zašto sada, evo sad mi pada jedna druga misao, a to je, dajte, biljka, obitelj, ajmo kazati, ili želinu švaraće, kao jedna biljka koju treba njegovati, koju treba othranjivati, koju treba odgajati. I tamo gdje u obitelji se tako postavi, onda će se sve će uroditi lijepim sočnim plodovima. Bravo, to je lijepa usporedba. To je ono što ljudi zaboravljaju. Da. Mi u našim obiteljima danas više nemamo razgovora. Ne razgovara više niko niski. Otac ima svoju TV utakmice, mama u svojoj sobi ima, gleda seriju, a dijete dječje na kompjuter ili na PlayStation i što se dogodi? Dogodi se, bum, raspad u obitelji. Da. Nema razgovora. Da. Više nema ni nedjeljnog ručka zajedničkog. Istano. I onda smo izgubili. Kud se ne vidimo cijeli tjedan, gotovo je. Raspa sistema. Da, točno tako. Jel, preko tjedna, jel, te škola, te posao. Pa, rijetko kad je preko tjedna se obitelj skupi zapravo svi zajedno na točno, ručku. Jer i nedjelja dođe. Točno, subotom, nedjeljom, jel, generalno, tako da, ali, kažem, ako se to izgubi, neće biti dobro prema. Pa neće biti dobro. Zato ja kažem, ako i djeca ne idu na nogomet, ako djeca ne idu na košarku, ako djeca ne idu na plivanje, ako djeca ne idu na rukomet, ako djeca ne idu na ples, ako djeca ne idu na pjevanje. Znači, ako ne treniraš, ako ne vježbaš, ti si začahuren, ti si izgubljen. Točno tako. Jel? Ja bih spomenuo evo i jednu knjigu koju imamo ovdje na stolu. Malo ću ja uzeti u ruku. Znači, nogometna reprezentacija hrvatskih svećenika sa krasnim imenom u službi ljubavi i zajedništva. Kako je došlo, znači, do stvaranja ovoga? Pa, ona je, naša reprezentacija osnovana 1995. godine i prva je utakmica bila, ja sam tad još bio u Bogoslu, prva je utakmica bila u Sisku protiv Italije, kilometar od
od rova, od prve crte. Aha, pa su odigrali i to je sve blagoslovio blagopokojni naš uzoriti kardinar Franjo Kuharić. I od tada je krenulo, tako sam ja ušao u negdje oko 2000. Ušao sam u reprezentaciju i onda se, evo, sve do dana današnjih se to igra, družimo se, pjevamo, molimo. I onda je došla jedna ideja za 25. godišnjicu naše reprezentacije. Nismo uspjeli da izađe monografija i onda je prošle godine izašla ta monografija od, rekli bismo, od 1995. godine pa sve do prošle godine, koje su utakmice gdje smo igrali sve tu ima. Znači monografija sa fotografijama, sa podacima, s ljudima. Tu su monografije uređivali naš izbornik Krešo Žinić, profesor dr. Mladen Parlov iz Splita i fra Žarko Relota. Oni su bili ti inicijatori i velečasni Banfić i profesor dr. Filozofije Alojzije Čupelić. To je njihova ideja bila, a slike nam je podijelio, imali smo još jednog golmana kao i ja, Ivicu Mađara, on je to slikavao, snimao i on je sačuvao mnoge te slike da bismo mogli napraviti dobro, da bi dobro došli. Lijepo. Mladom Marinko, evo kada već imamo u emisiji, meni je uvijek zanimalo jedno pitanje koje ću vam postaviti. Eto, kako ste vi osjetili osobno poziv, znači da postanete svećenik? Gledajte, kad živite u jednoj kršćanskoj obitelji gdje se moli i gdje su moji roditelji, nas šestero djece, učili svake nedje na svetu misu, gdje je bio zajednički ručak. Dogodio se, ne znam nija, evo, kad bi mene neko rekao kad ste osjetili svećenički poziv, ja bih rekao: ljudi, nemojte me to pitati. Ja nisam kao oni koji... kažu ja sam osjetio već da ću ja biti svećenik, ja sam znao u trećoj godini. Ma ja nisam znao da 20, 21. godine hoću biti svećenik. Išao sam u to. Volio sam to, zavolio sam to. Otišao sam sa 14,5, 15 godina od kuće, ostavio roditelje. Gimnaziju završio u Dubrovniku. I što? Tek u 21. godini svoga života, čvrsto sam odlučio, želim biti svećenik. Već koja je sazrela ličnost, znači. Tako je, ne možeš ti donijeti sa 15-16 godina. Otišao si tamo, što si ti znao? Da. Kaže, ima ona jedan, doveo ga Čača, nikad nije u Dubrovnik. Kaže, Čača, gledaj, kaže, kolika bara, a nigdje šaša nema. Da. More, prvi put čovjek u životu vidio. To ima, kažem, i u zadarski sport vezano ovdje. Zato ga, jer ljudi ne volim da to priču, jer ne znam, evo, dragi me Bog, bilo je sigurno pametniji od mene, sposobniji od mene, ali evo oni su, mene je Bog drag izabrao, što će ja sam? Da. Ja sam se odazvao, imao sam povjerenje u svoga trenera, slušao sam ga, griješio sam, ali me on uvijek hrabrio, jačao i uvijek me davao novu šansu da idem kroz život. I sad ste u Župi Stanovi. Da, sad sam u Župi Stanovi. Znači, naslijedili ste našeg monsinjora, našeg svećenika Bolbanića, ako se ne varam, koji je bio... Ne, ja sam Tomislava Sikirić, don Tomislava Sikirić. On je umeđu vremenu još bio, da, to sam zaboravio. Tako da, jedna od najstarijih župa, ja bih rekao... Pa nismo baš mi najstariji. Ne najstariji, jedna od. Stanarci su ipak dionici ove povijesti zadarske. Dobro, kao stanarci, da, ali kao župa smo mi osnovani 1979. a 83. treće godine je posvećena crkva. Da, da. Tada su bili pod nama, jer smo mi bili pod svetim Ivanom. Tako je, točno. Točno tako. To je sve, možemo reći, Stanovi i Relja, ta kombinacija koja je bila ovdje. Tako da, kažem, eto, imate ljude koji su 600 godina minimum već ovdje. Pa ima, ali sve ih je manje i manje. Da, da, nažalost. Ja uvijek kažem, Stanovi nisu grad, a nisu ni selo. Da. Grad jesu, a grad nisu. Selo jest, a selo nije. Da, točno. To je tako. Ali kažem, jedna zajednica u svakom slučaju koja je jako okrenuta i prema crkvi. Imam super suradnike, lijepo su me primili. Ja im ovim putem zahvaljujem što god treba, pri ruci su. Imamo i dva zbora i imamo uistinu ljude koji će za crkvu dati sve, odvojiti svoje vrijeme. Tako da to je lijepa suradnja između nas, mene kao župnika i mojih vjernika. Lijepo, ja bih spomenuo jednu pjesmu stanarsku, Preminula domovina, koja je tradicionalna, koju oni pjevaju, pogotovo kad im neko dolazi u goste. Tako da, kažem, jedna lijepa i povijesna priča. Don Marinko, hvala vam lijepa na ovim informacijama. Nastavite, koliko god smjerni bili, nastavite s ovakvim dobrim uspjesima što se tiče futsala. Pa hoćemo.
Tako da ja vam se isto zahvaljujem na pozivu. Evo, želim pozdraviti sve naše gledatelje i tako dalje. A ovu knjigu monografije evo, poklanjam ovoj kući Diadora da imate za uspomenu. Eto, hvala vam lijepo. Hvala vama. Znači, i nastavite trenirati dobre golmane, znači i, ovaj, i sa ovim uspjesima što se tiče. Ma dobro, mi to znaju oni brandi bez da, mene. Da. Ali dobro treba, dobar trening puno znači. Ali treniraju oni, oni treniraju drugim klubom. Mi ovako kad se sastanemo i tako dalje, ali oni treniraju drugim klubovima. Da, točno, to znači gotovo profesionalci. Pa nisu profesionalci, jer je svećenik nakon svoga posla, kad izađeš iz kancelarije, osim što se pomoliš dragom Bogu i imaš misli sve, ali dobro je malo izaći, ispuhovati se, bravo, napuniti baterije, idemo. Da, to puno znači. Točno. Eto. Hvala lijepo još. Hvala vam. Dragi gledatelji, vjerujem da vam je ova priča bila posebno interesantna. Spojili smo malo i nogomet i vjeru. A sada idemo na ono što mi na televiziji posebno volimo, a to su reklame.